Ok, Valent će još nešto dodat, htio bih samo pozvat sve da dođu, evo nećemo raditi najave, nek dođu ljudi sami vidjeti, to je najbolje. And on English, no pressure for FISA and organizing committee, but everybody asks us how long will row, we expect row until LA, so it would be nice to have the world championship here in Zagreb until that, so no pressure, we'll see. Sad ću nešto pametno reći. Pa ne, evo, pozdrav svima, stvarno je prekrasno kad se ovak nešto veliko događa u Zagrebu. Evo, baš zadnjih par dana ovako promatram stazu na Jarunu, ovako je sve procvjetalo, stvarno je prekrasno i mislim da svi veslači koji dođu da će uživat tu. Evo i vrijeme čini se da će biti dobro, najavili su od petka do nedjelje bez kiše, toplo vrijeme. Tako da mislim da će se grad Zagreb, vježa Jarun pokazati u najboljem svjetlu i da će opet svi veslači vidjeti koliko nam je tu lijepo i jedan od velikih razloga zašto radimo tolike rezultate, što svakodnevno imamo ovakve uvjete i što možemo trenirati maksimalno. Što se tiče regate, nama dolaze Španjolci koji su bili drugi na svijetu i koji su se pokazali jako dobri prošle godine, tako da ćemo i mi imati jednu dobru konkurenciju, vidjeti gdje smo trenutno. I stvarno se jako veselimo tom natjecanju, naravno što je u Zagrebu. I jedna stvar više naspram prošlog puta kad je bio svjetski kup tu je što će biti otvorene tribine, nema ovo covid protokola i svega toga, to je stvarno bilo 21. čudno, nismo se smijeli tuširati. Tako da sad ćemo zapravo dobiti dojam pravog svjetskog kupa u Zagrebu i pošto su evo veslači prije rekli, pozvao bi stvarno sve koji su u mogućnosti doći u nedjelju, mislim da su cure od 10.30, jel da, one prvi od nas startaju. Znači od nekih 10.30 do damše oko 1, kad stiže? Evo, oko 1.15 da dođu, bit će lijepo vrijeme, tribine su otvorene, ne treba karta, ne treba ništa, samo povedite obitelj, djecu i smjestite se na tribine i gledajte jedan vrhunski događaj. Krema svjetskog veslanja, da vide kako to izgleda, nema puno prilike sigurno u Zagrebu, tako da evo, sve bi pozvao stvarno da nas dođe podržati i ko što su svi rekli, dat ćemo sve od sebe i sigurno će biti nekih medalja. Nas sad pritišću sa svih strana, to je nama, ako osvojimo medalju, 50 medalja na svjetskim kupovima, europskim i svjetskim prvenstvima, tako da bi mogla biti lijepa obljetnica. Mi smo zdravi, dobri i sve ide super, nabrijani, tako da jedva čekam utrke, evo,